Proljeće u većini ljudi budi želju za fizičkim aktivnostima, stoga je u parku pokraj Orljave održana sada već tradicionalna manifestacija Požega zdravi grad i peta biciklijada grada Požege. Pokrovitelje manifestacije su grad Požega i turistička zajednica grada Požege. U bogatom programu led su probile finalistice izbora za Miss Požege, koje su pod vodstvom trenerice scenskog studija Artina prezentirale ples, gimnastiku i jogu. Mija, ti si finalistica izbora ljepote za Požegu. Reci, koliko je bitno biti u formi za izbor ljepote? Izuzetno je potrebno biti u formi. Vidimo iz priloženog, nije bilo lako. Potrebna je nekakva kondicija i barem nekakva ranija priprema. Bavim se redovno tjelovježbom, mama mi je fitness trener, tako da imamo tu. I naravno vodim zdrav život jer bez toga ništa. Nakon misica na red su došle članice fitness studija Body Art sa Body and Soul programom. Body and Soul trening je specifičan trening po tome da ne obuhvaća samo i tijelo, već kako i naslov kaže i dušu. Znači sve se to odvija u sklopu fitness centra Body Art u Požegi. Imamo znači ne samo zagrijavanje na početku, imamo naravno i dio vježbe snage koji su fokusirani baš na dijelove tijela koje curkama su bitni, dakle trbuh, stražnica, noge. Ali bitan dio, ono što možda nas razlikuje od ostalih grupnih treninga, je taj dio na kraju istezanja, dubokog disanja, znači gdje se tijelo, odnosno mišiće zapravo oporavljaju i vraćamo tijelu kisik. Svoje mišiće aktivirali su i članovi škole rukometa sportskog društva Lopta te članovi karate do kluba. Na izložbeno-prodajnim štandovima predstavile su se brojne udruge koje promoviraju zdravi život. Jedna od njih je i Hrvatsko planinarsko društvo Sokolovac Požega, koje ima oko 180 članova. Ova cijela godina je znači u znaku 120. obljetnice društva i tom prigodom smo započeli obilježavanje već na svečanoj skupštini koja je bila u siječnju. Dobili smo visoka priznanja od Hrvatskog planinarskog saveza, znači naši članovi od onog najmanjeg brončani znak, zatim srebrni znak, zlatni znak. I jedan član, naš dopredsjednik Drago Mikel, je dobio najviše odlikovanje, znači plaketu HPS-a. Imat ćemo i Dan slavonskih planinara u rujnu, a prije toga svečanu akademiju u gradskom kazalištu Požega. Ovo je već, možemo reći, tradicionalna manifestacija, zasigurno dobro događanje za naš grad, a HPD Sokolovac Požega sudjeluje već četvrti put. Policijska uprava Požeško-slavonske županije obavljala je besplatnu registraciju bicikala i predstavila natječaj za zanimanje policajac, a svoje proizvode izložili su i brojni OPG-i. Imamo izložen matični sok od Aronije, znači čisti 100% sok bez dodataka, vode, šećera, bilo čega ostaloga. I čaj od sušenog ploda Aronije. Veliko da za ovakve manifestacije, bez benzina i ostaloga. Ipak pedala je pedala. A pedaliralo je više od 200 biciklista svih uzrasta, krenuvši iz Osječke ulice na rutu dugu 8,5 km. Vožnja nije zahtjevna, vožnja je čisto rekreativnog tipa, obiteljska vožnja, mogu je voziti svi, od djeca od 5 godina do starih osoba, do 70-80 godina. Svi sudionici pete biciklijade grada Požege sretno su stigli na cilj, imanje Emovački lug u vlasništvu obitelji Pančić. Je li bila teška i naporna vožnja ili lagana? Ma nije lagana za mene, pošto se ja bavim ovaj, i trčim i vozim bicikli, tako da meni to je bila uživancija lagana. Što bi poručili mlađima, zašto da se bave sportom i bicikliranjem? Pa poručio bi zbog zdravlja, zbog samog sebe, zbog malo, rekreacija je dobra i zdrava, najviše zbog zdravlja i druženja. Druženje se nastavilo uz lagani ručak, zabavni program, nagradne igre, skakanje u vreći i potezanje užeta.